A u Imotskom do sada neviđen spektakl. Koncert Mate Bulića i Dražena Zečića uz gosta Thompsona rasprodan je i to u rekordnom roku. Večeras se očekuje više od 20.000 posjetitelja. Je li Imotski spreman za ovakvo nešto, provjerila je Dragana Eterović. Gospin Dolac spreman je za spektakl kakav Imotski još nije vidio. Napravljene su i zadnje pripreme prije nego pred publiku izađu Bulić, Zečić i Thompson. No raspored nastupa se ne otkriva. DJ će zagrijavati na početku do prvih izvođača. Neću govoriti kojim redu slijedom idemo i kako će to sve zajedno biti. Ali koncert će biti gotov tamo negdje iza ponoći i neće biti prije. Biće ovo jedna dobra noć i mislim da svi izvođači daju svoj maksimum. Prodano je oko 20.000 ulaznica. Kako bi se izbjegle gužve na ulazima, posjetitelji ih cijeli dan mogu na štandovima zamijeniti za narukvice. Došli smo bez problema, sve uredno bilo, regularno i odlično. Ima više lokacija, tako da možete preuzeti narukvice na više mjesta. A najveća navala će vjerojatno biti Dritoprit koncert oko 6-7 sati i očekujemo puno svita. Ovo je ultra za Imoćane. Do ulaznice se odavno ne može doći, a problem je ovih dana naći i smještaj u Imotskom. Jako teško za smještaj. U Imotskom ga nije bilo i onda sam morao ići u Hercegovinu u Ljubuški hotel. Ali ovaj koncert je bio nezaobilazan. Koji je glavni razlog vašeg dolaska? Ko je zvijezda za vas? Za mene je Thompson zvijezda. Ja znam dosta ljudi odavde, molim, kudim, nema šanse, sve je rasprodano, ne može čovjek nigdje naći. U Imotskoj krajini stvarno to je lutrija. Zadovoljni su i ugostitelji, iako priznaju da nisu spremni za ovoliku navalu. Teško je ući u grad, nabava, sve šteka, svi smo nekako u nerozi u svemu, ali nadamo se da će sve proći u redu, da se ne desi ništa loše, da svi lijepo živi, zdravi dođu svojim kućama, to je najbitnije, i da se lijepo provedemo, jel? Iako je Thompson gost na koncertu, upravo se njegov nastup željno iščekuje nakon dvogodišnje pauze. Dolazi Marko Perko i Thompson nakon dvije godine nije pjevao. Ja mislim da će biti ludnica u Imotskom, bit će preko 30.000 obožavatelja Marka Perkovića, odnosno i Mate Bulića i Dražena Zečića. Ja mislim da će biti sjajna atmosfera. Već za dva dana Thompson će u Imotskom održati svoj samostalni koncert.